I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip, a danas ćemo igrati Doom. I danas imamo chapter koji se zove I am Vega i pretpostavljam da će ovde Vega biti centar priče. Ja mislim da da, sad idemo u taj neki njegov central. And with it the means to contain the power of the well. We have a plan to send you there. Vega will walk you through the process. Dobro, da, ići ćemo na taj neki njegov central processing, šta već. I ću da imamo gain access to Vega main security terminal. Dobro, znači treba da imamo neki pristup nekom terminalu, sad ću da vidimo kako će dođemo do toga. This is my primary operating facility. It is where I was created and where my core processing unit is maintained. It takes approximately 2.4 terawatts of power to sustain my operational capabilities, but it has been decided that we can use that power to send you to the source of the portal. I will not survive the procedure and am unable to self-terminate, so I will walk you through the process. All interior and exterior facility doors have been secured. You will need to begin by finding a way in and disabling the security systems. Dobro, nego, kako se zove, ovo je, znači, sam je ovo liči na onaj deo koji mi je najviše lagovao na prethodnom kompjuteru, mislim da i jeste to taj deo, jer znam da je bilo nešto onako, neko hladnije mesto, onako, da, to mora da ovo, gde sam kao, ne kao, nego ima jedan deo gde sam stvarno ono išao dole nešto, padao kroz neki veliki prostor i onda, ne znam, iskog razloga mi je toliko baš lagovalo da, mislim, ono, nije bio neki baš ekstremno ogroman prostor, biće ono, osrenje nešto, ali da. Evo, to je taj, čak i ovo je secret zapravo, aha, evo ga, još jedan igračkić, ne znam koliko sam više njih našao. Opa, čekaj da vidimo šta je ono tamo, a, to je demon, ja sam mislio da se sponovao onaj berserk power up, učinilo mi se. Čekaj, umri. Inače kad smo kod berserka, to je power up koji koristim u igrici Quake Champions koju sam danas igrao. Drugi pot zapravo, jer na prethodnom kompjuteru sam isto to igrao, ali ono, mnogo mi sackalo, znači sackalo, lagovalo, brate, ne najbolje podešavam i onda sam ja to lepo izbrisao i onda sam sad na ovom novom kompjuteru lepo skinuo. I nema problema. Da, znači, kako se zove, tamo mi je u ovom prvom meču, to je taj, kažem, u prvom meču na ovom kompjuteru, jel te? KDR, to je kill death ratio mi je bio, da, 1.3, znači bio je iznad keca, tako da čim je iznad keca tu sam zadovoljan, znači to su moji zahtevi, jel te, moji standardni, koji nisu nešto baš previsoki. Da, mislim, zavisi od igrice. Uglavnom, da, kako se zove, sad eto imam još jednu igricu koja, ako malo podsjeća na Doom, malo više zapravo, jer tamo i... My security systems operate on two separate neural networks that terminate in this maintenance facility. Each termination point is protected by an electrified field, but you should survive the surge. Inače u tom Quake Championsu ja igram kao Doom Guy, znači uzao sam taj skin, sam kupio jeftino nešto je bilo tih nekih kao 10 tih kristala crvenih ili šta već. Ne znam kako se zove, ali da, to su neki crveni kristali, to je ta neka, jel te, kako se to kaže na srpskom, nije currency nego valuta, jel te, da, valuta. I uglavnom, da, eto sad. Sad opet igram kao Doom Guy, malo prije sam igrao Quake Champions. Inače iz nekog razloga sam ja to zapamtio kao Quake Legends, ja kad sam kucao Quake Legends ja gledam kako broj ne postoji ta igrica. I onda kucam na Google i onda mi skoči Quake Champions i onda se tek onda seti jebote da li moguću salonu zove Quake Champions, ja totalno zaboravim. Uglavnom da, ja sad ovdje imam dva power up, imam haste, ne imam zapravo nije ovo, ovo je invulnerability i ovaj, šta je ovo, berserk, dobro. Eto, ipak sam na kraju našao berserk. Uglavnom, da, evo ovdje treba da izvadim nešto, ili da, šta je to radim, povučem polu, dobro. Ok, turn off security switch. Opa, imamo demona, a? Ništa, ajde da iskoristim berserk. Sad ću da ih prebijem, čekaj, ajde, miran. Ajde, gdje su ti jaki demoni, šta je s ovim slabim demonima? Jesi se ja tu zajebao možda što sam uzao ovaj berserk, pa mislim da jesam. Šta udaraš taj vazduh, bre, nemoj vazduh da udaraš, koliko mi to nervira. Ej, znači, vazduh mi je, znači ono, ni kriv ni dužan strada, brate, od mojih ultra moćnih udaraca, mislim ono, ali stvarno nije mi ništa skrivio, a ja tu daram, umjesto daram ove majmune. I sad, evo sad su se sponuli svi živi. Ništa, sad ću da ih kazni. Čekaj, da odluzem BFG, pa mogu, brate, kad već imam 3, zapravo sad imam 2. Sad ću da se smirim malo što se tiče BFG, znači, ono, kad imam tako 3, da, ajde da kažemo te 3 municije, onda lepo mora da sparam makar jedan, ono, ako sam u ovakvoj nekoj situaciji. Inače, kako sad da budem u situaciji da stignem do mog cilja, to je sada pitanje, aha, evo. Evo ga, odgovor na to pitanje, dobro. Druga poluga je povučena i sada će da vidimo šta će se desiti. Dobro, offline, znači sad je isključeno nešto. I da, imamo ovde ovaj invulnerability koji jedva mogu da izgovorim, polovim jezik da ga izgovorim. My vital operating systems are now vulnerable. I recommend destroying my coolant system first. This will accelerate the destabilization process. Ok, znači, on mi inače preporučuje da ja njega isključim, znači, nešto je pričao o tome kako ću ja njega zapravo da ubijem na neki način, ali on, ono, dobrovoljno se žrtvuje iz nekog razloga, nisam baš, ono, kapirao, to jest nisam uopšte kapirao, ali da, evo, iskoristio sam još jedan BFG, mislim, ono, šta se radi, ja nam se živi. Opa, šta imam ovdje? Ne, a ne, učinu mi se sam dobara, pričinjavaju mi se stvari. Opa, volao bi da je ovo iluzija, volao bi da mi se ovo pričinjava, ali nije ovo, nažalost, stvarno se. Dobro, uspio sam da gubim brže nego što sam očekivao svakom čast. Opa, čekaj, ti si smirim. Nemoj da mi puknu što. Tamo treba da idem, a šta ovdje imam? Čekaj, opa, čekaj, šta ono, Pinky, a? Sad će da bude mrtav. Prvi put sam inače sa Barovom uspio da ga dovedem u taj stagger state, jel te? Ja mislim. Da ovakva situacija do sada se nije desila. Uglavnom, imamo... Ujebem ti. Dva ova. Me nerviraju oni. Čekaj. O, uspas. E, svaka mi čast. Dobro, granata i... To je dve granate. Jedna sa combat shotgun, jedna obično su uspjeli da ih damage-uju, jel te? Jednog su ubila. Jebi ga, treba mi plava katica, pa sad. Iskoristit ću je kad je budem imao. Sada imam kurac. Čekaj. Dobro, evo ga Pinky. Sad ću da uzmem ovaj super shotgun. Čekaj, sad kad bi se on okrenuo. Jebem ti. Jo, ima dva. Ko da mi jedan nije bio dovoljan. A džabe pucam, ovde ne može, ovde mora da... Jebem ti! A ne može, jedan je ono i više nego dovoljan, iskreno. Ej, znaš šta? Mrzi me, brate, vidiš da sam ga na kraju spreda. I ispred sam ga, ono, ubio, tako ću... Op! Ovo nisam očekivao. Uspio sam da ubijem ovog Menkabusa, znači jednim ovim pogodkom, jel te, iz Siege moda. Valjda zbog penetrationa, valjda se povećava damage, ono, što više prolazi kroz demone, nemam pojma. Valjda to tako funkcioniše. Ali da, ovo mi deluje... Ovo mi je bukvalno bio najlakši Menkabus kill ikada. Bukvalno mi je lakše da ubijem onog Menkabusa nego ove, nekad sam u takvoj situaciji. Bukvalno, evo vidiš, na nog sam nijednu granatu. Ne, mislim, na nog valjda nisam nijednu granatu, sam iskoristio, ako sam dobro srećao. Ali da, na uvicu sam dve. Jebik. A šta ja zovem ovde lift kad... A, dobro. Glup sam, nema ja sam, uglavnom da, sada idemo dole, aha, dobro, čuno mislim da ću idemo gore, nebitno, ali da, ja mislim da još nismo stigli do onog dela gde baš ono, ima onako neki dubok pad, ili da se ne već to prošlo. Destroy each of the 4 coolant generators. Once they are no longer functional, my primary system should begin to melt down. Ok, imamo još jednu arenu, znači... I sada uzimamo ovaj arbor ovde, sad je maltene maksimal. Inače ja nemam pojma gde sad idem šta radim, treba idem ovde valjda da sad će vidimo šta ću da radim. Jel ja ovo treba da uništim, a? Pa ništa, ajde onda ovim bre, pištojem. Znači, ovo su cooling foil, aha. E, aj sad malo da pucam sovi. Čekaj, gde si pošao? Nemoj si došao, haha. Ajde, bre, jurim ga ovde u celoj areni. Ajde sad uzem ovo. Zatvori ta usta, nemoj da me pojadiš. Go vidi. Ali možeš još više da otvoriš ta usta, ej, bre. Bilo je forum ubacim granatu, e da, bre, jao, sad kad sam pomenuo granatu, sad sam se setio. U Doom Eternal možda da pucaš ovo što sam ja sad ispalio, sa kombat shotguna granatu, i usta mu ispalio i on onako pukne. Ne pukne, nego, mislim, ona mu eksplodira ustima, on se onako malo napupa. I valjda odu taj stagger state ili... Čekaj da provenim da li to peše ovde može isto. Ajde vidim, ali ne, to valjda kad ono otvara ta usta njegova džinovska, onda se tek to desi. Ali da, ja mislim da ovde to nema. Čekaj, ajde vidim da... Ne, ne može, nema to ovde, nisu to... Ali to je bilo... To je bilo jako zanimljivo, sećam se. Ja to... Sad kad sam to pomenuo, podsetio sam samog sebe, to sam često radio. Opa, kako ću sad da stigam, gledaj, jebem ti, gde, čak i u vazduhu ne mogu se krećem gde ja oču. Ništa, onda odustanem. Okej, ovo nisam očekivao, pomogao mi i drugi demon da ubijem, onaj tamo, samo ne, pomogao da ubijem ovo. Ništa, ajde mogu ovde da ubijem s ovim, ja sam ga ubio, nisam ga ubio. E pa sad ga jesam. Ajde, umrite, ajde, jebem ti miš retardirani, znači, ne reaguje na svaki klik. Odlazim u ovo, kako se zove, kontakt, malo po malo, uskoro će biti vreme, mislim, pa već do nekoj jeste vreme za novu miš, ali ono, mrzim me baš, mislim, mrzim me da kupim, nego, kako da objasnim, mislim, ne bi baš da, ono, trošim sve moguće pare koje imam na tehnologiju, dakle. Čekaj, ajde sad da malo svojim da ih ubijem, čisto da napunim u municiju ovaj krug ovde, pa onda da ispalim na nekoga. Čekaj, ajde ovako. Može na više targeta? Ne, to sam ja pomešao sa nekom drugom igricom. Ne znam pojam. Uglavnom, da, ajde sad da ga ubim. Ajde. To. Pa sad ovo ovde. Sad mi mogu da koristim ovo. Inače, vidio sam negde summonera, ali ja... Ne znam, čekaj, oni se spawnuju, ali... I to radi summoner, samo što ga ja nigde ne vidim. Nemoguće da sam ga ubio, jer ja znam da ga nisam ubio. Inače da, ovaj lik je malo jači za ovo oružje, ali nema veze. Čekaj, na kome da iskoristim ovo? Njima dvojici, a? Može. Opa, ovo sam nisam ni vidio čak. Inače da, imam municiju za motornu testeru. Čekaj, ajde se bazuka. Šta je ono tamo? Pinky, a? E, sad ću malo da ga isestam, napravimo malo demonsku svinjetinu. Imamo demonski roštilj. Inače, sad mi mogu BFG da iskoristim, zapravo, mislim, mogu bi, ali... Neću da koristim zato što nema jakih demona. Evo, tamo sam pomenuo jake demone i evo, sad sam stvorio jedan. BUM! Uništio sam i ovo. A opet nisam vidio, ali uništio sam, eto, uništio. A de bro, ovaj, čujem ga sad vrišti, ovaj summoner. I spawnuje demone samo tako, znači... Ovo će bude večna borba koga ja nikad ne nađem. Ijao, evo ga, čak i još jedan. Ajde, BFG, ajde. Sam ga ubio, jesam. O, ubio sam tamo nekog još. Ej, sve ću da ih kupim sem sa... E da! Inače, na kraju nisam ni uzao na invulnerability. Ma ja do nekada imam polu pseudo... taj... pseudo invulnerability, zahvaljujući tome što imam mnogo armora i healtha, ono... Inače, ja ovde... Ja ne znam, ne mogu da nađem ga samo, da pokvalno ga nema nigde. Ja ne znam, sam meni priviđa to, sam ja njega vidio ili šta? Nemam pojma. Ajde bre, sad... Čekaj, Jedi, aj umri. Šta se ovde... Jao, ovde je negde summoner. Čekaj. Ao, ne vidim ga nigde, ja ne znam šta je ovo. Se on negde ubagovo nešto, šta se desilo? Nemam pojma. Inače, granata nije pukla, ili je pukla negde u kurac. Jebote, lakše mi revenanta da ubijem, nego lakše mi brem nekad... Pa, men kabu sam ne lakše da ubijem. Uglavnom, evo ovde još neka BFG municija. I da, ja i dalje, znači pobio sam sve što sam mogo, sve vrste demona sam ovog samog. Evo još BFG municije, čekaj, ajde poput se gore. Okej. De, evo ga, našao sam. Ajdi bre, čekaj. Kurac. A, gledaj, šta se dešava ovo? Ajde umri. Znači jebote, tražim ga, preću nađem dijamante iz Minecrafta. Tako. Iskorišti sam BFG baš onako lepo. Inače, meni izgleda zelena boja asocijacija na BFG. Čim vidim ovog Cyberman kabusa, ovdje iskoristim BFG. Čekaj, a gdje ovo što treba uništiti, ovaj waypoint? Mislim, znam u kom pravcu, ali ne znam kako da stignem. Da nije to negdje dole. Sad ću da vidimo. Evo ga. Čekaj, ajde malo jače mi. E, tako. Dobro, uspeo sam sve. Mislim sve da uništim ovaj, kako se zove, ovaj jezbar. Ali nisam ubio sve demone, neko me pucao. Evo ga, ko je taj neko? To je Baron of Hell, koji sada mrtav. Sada je mleveno meso. Dobro, opa, čekaj. Ajde, mogu da ubijem Baron of Hell, onda mogu da ubijem i ovog impa. I šta se treba da radim? Znači, mogu da ubijem sve moguće demone koje postoje, mogu da uništim sve moguće jezgra, ali mogu da shvatim gde treba da idem, bukvalno. Ne, čuje se i dalje ova battle muzika, tako da ima tu još nekih demona, ili nekog demona, ne znam da li je u množini ili jednini, ali on ili oni se ne pojavljaju. Ajde bre, pojavi se, gde se nalaziš, jebote. Gušt. I ovo dugme za kao F10 iz nekog razloga isto ima neki slab kontakt, ja ne znam šta je ovo. Ne vrlo da mi tastatura odlazi u pičku materiju. Moga biti stvarno odlazi. Jebote, ja imam toliko ovih waypoint upgrade pointa da nisam ni svestan toga. Idi bro. Ništa, ajde ovde da kupim ovo. Pa onda što znam, kupim ovo. Mislim čisto da potrošim, jer ja bukvalno meni više nisu potrebni te super moći, to ti modovi šta već. Ovo je bilo isto korisno, charge burst to ne koristimo uopšte, tako da, ništa, ajde da završimo sad svim, čekaj ovdje ima neka sranja. Dobro, a sad ja, gledajte slučajno sam promijenio ovo. I da, ne znam i dalje gdje treba da idem, znači ne kapiram uopšte ovo, šta ovo, exit, pa zaključno. Evo ga brzovek, sad sam i to našao, sad ću da nađem se mesta gdje treba da idem, mislim ja sam našao mesta gdje treba da idem, samo ne znam, ono... Inače ne mogu ni da odem ovdje gore, tako da ću ipak da uzem bržak, a možda i neću, zaobišao sam, dobro. Mislim šta će mi za džabe ono bržak, bukvalo tu je negdje jedan demon, kog ne mogu nikako da nađem, ja ne znam šta je ovo. Ebem ti bagove, ljudi imali problema su mi u 2016, ja 8 godina kad stignem u 2024 i dalje imam ovaj problem, znači ovo nisu popravljeni, ne mogu da verujem. Lano se dešava bug, da ovo mora se preskoči jer neki demon se negde zaglavi u nekom zidu i ti ne možeš da ga vidiš. I sad ja moram ovo da preskačem na neki način, vidio sam lika na YouTube kako ovo radi, ali ja to izgleda neću uspjeti da uradim. Ne znam, možda da pokušam opet da igram, ne znam, evo uspio sam, preskočio sam i to je to, evo, znači ja sam... Eto, popravio sam bug koji developeri ne mogu da poprave očigledno. Pazi, ja ću da skočim ovdje pa sad ću vidimo da li ću preživim, znači ja ne znam. Ko meni se ništa ne rešava, ljudi su... Aha. Jebem ti bagove, mislio sam da ću morati opet da igram, dobro. Znači ipak sam uspio isprve da pređem, a? Ma edi bre, pošto vidio sam na napije nešto dugačko i to je ova šina, ovo što ide po šini, i onda sam provalio da bi tu trebalo da idem, možda, i ipak, evo sad sam provalio da shvatio da nije možda, već sigurno. Tako da eto, ipak sam uspio da sredim taj bug, znači, i evo sad sam savršeno iskoristio BFG, i sada ćemo savršeno iskoristiti u bazuku, pa onda ovaj super shotgun, inače ja ne znam, ako padnem dole, mogu da pržim, a? Aha, ima pod dole, dobro. Čitaj, opa, ima još munice za BFG, čekaj, a ovdje, ovdje dole ima neka struje, tu neću da idem. Mislim, valjda neću slučajno da upanem, nadam se. Čekaj što pokušam ovo slabo oružje da koristim, ne znam i ja. Ajde bre, ovaj, jebem ti mater. Aha, ovo je isto, znači, bukvalno sam ga samleo. Opa, imam men kabusa, zeleno vidim zeleno i pucam BFG, prosto jednostavno. Aj sad priđi, ajde, to bre! Drugi put sam u ovom vidu uspio pinke da ubim na ovaj način. I čekaj, ovo nisam znao. Ajde. Ajde sad da... Opa, da mora revenanta. Zapravo, znaš šta, ajde da iskoristim BFG i na ovo. Jer mnogo demona ima oko mene, a ima tamo BFG municija, tako da eto. Čekaj, sam ga ubio, jes? Dobro. Opa! Ajde ubim i ovog ovdje. Jao, tu su ne glave, čekaj, čuo sam. Gde su? Jebem ti! Ne njega! A sad kako ću se iskuprat sam iz ove situacije, ne znam ni ja, nikako. Znaš šta, možda da ispalim još jedan BFG, a? a možda i ne, ajde, neću, nije tu Baron of Hell, nije onaj Cyberman, kao da jebem ti mater, ali ipak je tu Pinky. I još jedne tamo, negdje, ček da imamo. Zašto ovo pokušavam, ne znam, ja, ajde da ga na brzaka ubijem. Go vidi, nisam ga ubio. To li moguće sam ga ušte pogodio, nadam se da jesam. Aha, Vapor Mastery, čekaj. Da uzmem, evo mu tom testeru na komicu iskoristiti, na barnu. Sam uspio. Dobro, bilo je pora da sam slučajno na impu iskoristio. Tama. A ne, ipak sam, ipak trebalo prosto ga brate, ovi, znači, ne mogu da si iskoprat sam nikako, jer ovaj Pinky me sve vreme, znači, uništava me. Inače, trebalo je sve, ne, ajde ipak ga da iskoristim, mnogo ih ima, jao, mogu da iskoristim, kurac moj, nema šanse. A pazi ovo, ja, ovo je najduži boss fight, pa ako je boss fight, da, znači, najduži fight sa Pinkyem u istoriji univerzuma. Pazi koliko ih ima, jebote. Šta? A čekaj, ovo Summoner, jao, pička jedna, on ih priziva, čekaj da ga ubijem odmah. Summoner mi pravi probleme, znači, ili kroz ceo video, bukvalno. Možda on mi prouzrokovao taj bug, previše demone je sponovo i onda se neki tamo bugovao, neko se ubugovao tamo. I ja sam morao da jedva nekako uspem da preskočim onaj zid. Znači, ne mogu da veram. Ovo je sranje. Čekaj, ajde da ovo, siege mod, pa onda malo ovo. Pa onda malo super shotgun. Čekaj, sam uspeo, a? Jesam. Koliko ih ima, evo je. Faga municija, čekaj, nemoj u struju da paniš, molim te. Čekaj, da sad opet switch mod. Pa onda ovo. Pa da ga ubim. Da. Gotovi. Ok, ajde sad da vidim što treba. Inače da, ovo i dalje je crveno ovde zato što se nešto bugovalo. Mislim nešto, zna se što se bugovalo. Demon. Sad će kroz ceo ovaj chapter da bude ovako. Nadam se da neće da prouzrokuje neke dalje bugove jer stvarno ne bih htio da mi se to desi. Ljudi nisu prijavljivali da su posle ovog buga imali još neke. I da, neki su rekli da mi je ovo prvi bug koji su ljudi meni iskreno prvi, ja nisam u prošlom timu kad sam igrao. Inače jedno ga hate, sad sam našao taj power up. A žao mi što ne Berserk nisam iskoristio što sam prošli put našao. Inače da, evo sad opet ne znam gdje treba da idem, sad moram da nagađam. Okej, izgleda da ovdje treba da idem, da, checkpoint reached. Samo se nam da reći do kraja igre. Inače, nadam se da neće do kraja igrice nam prati ovaj objektiv što mi tamo pokazuje čak. Access to the well without a fight. But I'm sure that's what you're looking for, isn't it? Okej, uglavnom da, ne bi trebalo, zato što sledeći chapter je iz sledeće mape, ali to je nova mapa, tako da ne bi trebalo da to bude povezano s ovom mapom. Ali da, uglavnom, kako se zove, nije ovo tastatura, definitivno što, kako se zove, ovo neće da reaguje lepo. Mislim, mora nekoliko puta da pritisnem, ali nema veze, ajde, to ću nekako da izeditujem, pa ću efikasno, mora se snalaziti. Uglavnom da, evo ga ovo jezgro, Vega jezgro, znači glavno. Samo ne znam šta je sad ovo. Aha, treba tamo, dobro, imam još neki objektiv ovog crvenog što je ubagovan. Valjda će ovo više da se završi od četvora, jedva četvora završim, iskreno. Znači, eto, jebili šta ćeš. Mislim, bilo je ono, ok, ovo fajtu i ovo ono, ali bug mi, znači, upropastio, znači, dve stvari su mi upropastile, da. Bug i ovo što neće da reaguje lepo. Znači, moram nekoliko puta da pritisnem da bi dao do znanja bendikima da ja pokušavam da, ono, da uradim nešto. Okej, sada, valjda isključujemo Vegu. Auje. I to je to, dobro. Hvala Bogu, napokon se završio ovaj chapter, dobro. To je bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!